Od 1. siječnja Hrvatska uvodi euro kao službenu valutu. Budući da prvih dana uvođenja eura na tržištu sigurno neće biti dovoljno euro kovanica, mnogi od vas će radi jednostavnijeg poslovanja htjeti zaokružiti cijene u eurima koje će vrijediti od 1. siječnja 2023. godine. Prema zakonu o uvođenju eura, cijene ne biste smjeli zaokružiti na više, već samo na manje. Međutim, vaša je odluka i odgovornost koje cijene u eurima ćete upisati. U ovom videu ćemo opisati kako ćete napraviti cjenik artikala i usluga u eurima koji će vrijediti od 1. siječnja 2023. godine. Na izborniku maloprodaja izaberite opciju cjenik artikala i usluga. Cjenik je prikazan u 3 kolone. Prva kolona pod nazivom cijena predstavlja trenutnu cijenu u kunama. Druga kolona, euro 2022, predstavlja cijenu u eurima koja se dobije tako da se cijena u kunama preračuna u eure po referentnom tečaju. Treća kolona, euro 2023, je prazna. U tu ćemo kolonu upisivati cijenu u eurima koju želimo imati u 2023. godini. Ako želimo mijenjati cijene za 2023. godinu, moramo pritisnuti dugme Uključi upis cijena u eurima za 2023. godinu. Na primjer, ako želimo da cijena ovog artikla u 2023. godini bude 3,5 eura, u kolonu euro 2023 ćemo upisati 3,5. Ako smo zadovoljni s cijenom koja piše u koloni euro 2022, cijenu u koloni euro 2023 ostavimo praznom. Kada smo završili sa izmjenom cijena, pritisnemo dugme Završi s upisom cijena u eurima. Otvaranjem nove 2023. godine program će u novu godinu za svaki artikl prenijeti cijenu iz kolone euro 2022, osim za one artikle kojima smo u polje euro 2023 upisali novu cijenu.